A se predstaviti redom. Ti si? Bojana. Bojana Jakšić, jel tako? Ti? Čača Ljeljana. Ti? Čuk Ljivun. Ti? Pejić Draga. Ti? Zara Gan. Ti? Gavrilo iz Gora. Vide
veseli, dobri ljudi, kukurica, srebrnoga rugali se, tri bosanca, odjeli bi na dva vranca, tekli dan i godine, moja tuga sagorila, blizu kuće sa gnjeda skaka, bura jasen u borom. Kad u njemu ko bi snio, limen pjepić potamio, položi ga tiho na dlana, sami suze ligu, očima sam milovao uspomen na miliju. Stani vjetne, tiše ljudi, da se pjepić ne probudi. Odano sam preozbiljen na čelnu mnogo bora. Stari pjevci, stari druže, prošli dan i razgovora. Što si bila zlobna tako, kraljivice luda sam. Izašao da gdje ne nađem vidovnjaka iz prošlosti da te zovne. Moj kucove, moj šarove, vjerni druže iz osnove. Kad iz djetinjstva razigrano, svako jutro pamtim živo, ti si meni bistra oka, u dvorištu sačeki vao. Sačekivo. Ja sam te zvorio ti pogled riječi, ja sam tebi druga riječi. Kad u školu jutro pođem, ti me pratiš koma puta i pred večer sačekaš, sreća reka uzdižnuta, gdje se čekam vaše sreće, na svoj način mi joj pseći. Joj pseći, da ću ja tebi pseći, ajde na mjesto, čućeš se. Izvoli. Mama moja iz Bosanske kupe, bilo mi je 12 godina, prvi put sam sišao do grada ispod sela, tihog i dalekog, kad susreto s tebe iznenada, en dječaške uspomene glupe, mama moja iz Bosanske klupe, jesi li me spazila ili nisi, zbunjena u seoskog veđaka, svetlokosnog i očinu plavih, u oklopu novih oparaka, kako zija u izlobe skupe, mala moja iz Bosanske klupe, naišla si kao lako mlačak, tvoje pogled, pogled za treno vrnani, zaboravih ime i očinstvo, kako bi se zovu ukućani, iz neverih, poput sađe tupe, mala moja iz Bosanske klupe. Sjeti tako gimnazijski dan i upomana nade me ne odsvala, modra una u prorečnoj noći tvoje mi je ime šakudala. Lepjela si iz prezdaške klupe, mala moja iz Bosanske klupe. Brzo minu naše džakovanje, lagom lepti sa krivima zlatni, ipak tebe u srcu sačuva kroz sve bure i u danima ratni. Ta sjećanja mogu da se kupe, mala moja iz Bosanske klupe. Sad je kasno, već mi kosa sjedi, gledam unu, čuti kao nijema, zavut luta znani. Sve je pusto, tebe više nema, ej godine nemjerljive, skupe, zbogom mala iz Bosanske klupe. Noć uči proljeće, proljeće, su noć vodom kutkao, starim drugom branom, su noć po našem krogu kutkao, šlinom golom branom. Čitave noći orak sanjao, glatke ručice pluga, jak vam se vidi, noć klanjao toplom vjetru sjuga. Čitave noći mačak skitao na dragom drke, miša brezike, mokri su noć pitao kada će stati kiša. A u snu žuća su noć bio dečem u sjenku svijetom, a u sam osmi djen se smijao. Očićem prvi svijet. Ajde, primo, najmjesto je sad ćete se pogledati, pa ćete vidjeti sad. Sad im pokušajem u kojoj se vidim. Da vide kako on to rečuje. I ovo tek treba da se vježba još da se traži.